Dragi prijatelji, danas s vama dijelim kratku i lijepu priču o hridinama. Stijenama nepravilna oblika na morskoj pučini na kojima se plivajući možemo odmoriti ili nezgodno nasukati. Profesorica psihoterapije upitala me koja od tih dvaju hridina želim biti. Hridina za oslonac ili hridina za nasukavanje. Rekla je, kad si bila mala, tražila si među svojim učiteljima hridine za koje ćeš se nasloniti i obuhvatiti dok oluja ne prođe, dok se bura ne stiša. Bilo je među njima onih koji su te prihvatili, ali i onih od koje si se nezgodno nasukala i na svu sreću, zahvaljujući onim prvima, nastavila koračati dalje. Koja od tih dvaju hridina ti želiš biti? A ja odgovorim, hridina za oslonac. A ona dalje kaže, pa onda idi i ti kao i oni nastavi tako. Budi oslonac ljudima oko sebe, a kasnije i svojim roditeljima. A ovima o kojim si se nasukala, oprosti zbog sebe, da ti možeš lakše živjeti i kroz život plivati. U ovoj njenoj usporedbi čini mi se kako je sadržana sva logika i učiteljskog poziva, ali i ljudskog života. O smislu borbe, žrtve, truda, rada, oprosta i nastavka kušnjama unatoč. I zbog toga vjerujem kako će svatko od nas pokušati biti ova stijena za oslonac. Neka nam svima bude tako. Ja sam imala sreću i milost doživjeti kroz svoje učitelje u većini slučajeva oslonac i podršku. I zato kročimo hrabro dalje u ovom izazovnom vremenu. Dragi učitelji, hvala vam za sve. Želim vam uspješnu novu školsku godinu i sretan dan učitelja.